Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Puls običnog radija. Dragi slušatelji, dobar dan. U organizaciji Kluba studenata hrvatskog jezika i književnosti Franjo Miličević i Studentskog zbora Sveučilišta u Mostaru, danas početkom u 20 sati bit će izveden književni performans Što te nema. Program će biti odigran u HNK Mostara, a nešto više o svemu ovome reći će nam današnja gošća Vijesti Plus, gospođica Ana Dragozet. Gospođica Dragozet, dobar dan i vama i dobrodošli na naše frekvencije. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Na početku našeg razgovora moramo pitati kako ste se uopće počeli baviti kazališnom umjetnošću i otkud ta ljubav? Pa dakle, kazališnom umjetnošću sam se počela baviti prije nekih 8 godina. U biti počela sam se baviti na nagovor svoje majke i tada nisam ni slutila da će mi danas kazalište u ovolikoj mjeri značiti, ali doista mi znači i upravo do te mjere da bih teško mogla danas zamisliti svoj život bez toga. Moramo vas pitati da nam otkrijete koja vam je najdraža predstava koju ste režirali, napisali ili u kojoj ste i glumili. To mi je uvijek bilo najteže pitanje, jer nekako godine u kazalištu broje i mnoge uloge, priče i događaje između kojih je doista teško izabrati i odlučiti se samo za jednu, ali kada bih baš morala, onda bih izabrala predstavu Do utorka, koju sam i napisala i režirala. A nju bih izabrala zato što sam tad radila sa svojom grupom i sa svojom djecom, kako sam ih zvala, kako ih i danas još uvijek zovem. I nekako sve to vrijeme ispunilo taj period mog života i morala bih reći da je to možda najdraža predstava i najdraža grupa s kojom sam radila. Moram otkriti našim slušateljima da ste vi i autorica spomenutog književnog performansa, pa kako ste došli na ideju da poeziju spojite s dramom? Pa to sam se odlučila povezati s kolegom Ivanom Bulićem, čija je okupacija već duže vremena poezija, dok je moja okupacija uvijek bila drama. I mi smo negdje u razgovoru odlučili se na zanimljiv način to pokušati, to i jesmo. I plus svega toga je upravo ovaj performans Što te nema. Koliko ste se dugo spremali za ovaj nastup i kakva je atmosfera bila na probama? Spremali smo se možda nekih 2 do 3 mjeseca, mada smo u posljednje vrijeme imali dosta intenzivne probe, radili smo gotovo svaki dan. Ono što bih posebno naglasila je upravo ta atmosfera koja je doista bila iznimno dobra i povezana s tim ljudima s kojima sam radila je jako lijepa i nešto što jednostavno je ispričalo cijelu ovu priču i dao je neki još ljepši okvir. Evo, nećemo slušateljima otkrivati baš sve detalje, najbolje da dođu i pogledaju performans, ali možete li nam onako ukratko nešto reći koji bi bio cilj ovoga nastupa? Pa baš kao što ste vi rekli, ne bih ništa posebno otkrivala. Ono što bih možda navela kao cilj, prvotni cilj naš je bio da podarimo sveučilištu nešto novo, nešto što bi obogatilo kulturnu scenu, ali ciljevi su nadolazili jedan za drugim i s vremenom ih je bilo sve više, tako da bih sad spomenula i humanitarnu akciju koju smo uključili i nadam se što većem odazivu i prihvaćanju ljudi te akcije, ali čini mi se da je i sad prije predstave odaziv jako velik, što nam je iznimno drago. Da se zaključiti da imate jako gust raspored, pa recite nam kako uspijevate uklopiti sve te obveze van nastave sa obvezama na fakultetu. Pa ovo su obveze koje me nekako ispunjavaju i nikad mi nije bilo teško ovakve obveze uklopiti s fakultetskim obvezama, tako da uspijevam, a i godine u kazalištu, kao što sam rekla, nekako omogućuje da steknem radnu naviku, pa mi nije problem ovo sve uklapati u fakultetske obveze. I za kraj našeg razgovora, imate li neku poruku za slušatelje, ali posebice mlade i studente u našem gradu? Pa evo, za mlade vam bih savjetovala da se i oni uključe u neke van nastavne aktivnosti i tako na način ispune svoje vrijeme. Može da se usude također učiniti nešto i za sebe, ali i za druge oko sebe. Jer smatram da uvijek ima nasilja, potrebno je samo malo volje i malo vjere. Pozvala bih sve da dođu na našu predstavu i da tako učine nešto i za sebe, ali i podrže naš rad.
Gospođice Dragozet, vama veliko hvala, evo i na odvojenom vremenu za slušatelje, i svakako puno uspjeha želimo u vašem daljnjem radu. Hvala vam puno. U današnjim vijestima plus običnog radija gošća je bila gospođica Ana Dragozet, s kojom smo razgovarali o književnom performansu Što te nema, koji će, podsjećamo, biti izveden večeras u 20 sati u HNK Mostar, a koji ima humanitarnu svrhu. Stoga, ukoliko ste u mogućnosti, svakako dođite. Nama u nastavku slijedi kratak reklamni blok, a potom ponovno svira najbolja domaća glazba.